Nove klackalice, tobogani, klupe, pjesak za igru, ispravne ljuljačke i još dosta toga poklon su mladih Lukavca okupljenih oko omladinske grupe Kvart mališanima koji trenutno koriste usluge javne ustanove za odgoj i obrazovanje djece u Lukavcu. Ima i 140 i to od jasličkog uzrasta do školske dobi koja koriste produženi boravak u ovoj ustanovi. Ovo nije kraj projekta, mi nastavljamo dalje sa aktivnostima uređenja ovog dvorišta kao i samog objekta koji su i oni isto tako malo osvježili, okrečili, ofarbali, neke crteže su pravili, osmislili i unutrašnjost u objektu su također oni radili, oslikali su određenim likovima, oni koje djeca znaju i koji su njima dragi. 30 aktivnih članova omladinske grupe Kvart prepoznalo je problem neuređenog dvorišta obdaništa, pa su dva mjeseca odvojili da poprave stanje. Cilj nam je da, recimo sad je aktualna tema izbora, da animiramo mlade da izađu na te izbore, pa onda imamo veliki projekat koji radi 13 opština u BiH o zanemarivanju kao nasilju djece i mi smo dio tog projekta. I tako još nekih uličnih akcija. Uređenje dvorišta podržali su općina Lukavac i organizacija World Vision koja već 8 godina djeluje na području ove općine. Mi kao organizacija koja je posvećena dobrobiti djece, to jeste zaštiti i obrazovanju djece, podržat ćemo uvijek ovakve i slične projekte. I meni je zaista zadovoljstvo da sa ostalim partnerima na području općine Lukavac koji čine grupu za dobrobit djece. Imali smo priliku u prethodnih 6 mjeseci da radimo na izradi jednog strateškog dokumenta, to je lokalni akcioni plan za dobrobit djece općine Lukavac. Ja se iskreno nadam da će već idući mjesec on se naći na usvajanju pred općinskim vijećem općine Lukavac. I baš u tom strateškom dokumentu jesu navedene sve aktivnosti koje se tiču djece. Pa samim tim i uređenje ovog dvorišta. Svi akteri projekta zadovoljni su kada omoguće djeci sigurno mjesto za igru i druženje. A sinoć je sve i bilo u znaku druženja u zabavni program za najmlađe i projekciju aktivističkog filma u okviru aktivnosti Kino pod zvijezdama.